Dobar dan, dragi učenici, i dobrodošli na naš sat matematike. Danas ćemo ponoviti sve što smo o zbrajanju i oduzimanju naučili do sada, kako biste rješavali zadatke što lakše, brže i jednostavnije. Do sada smo upoznali dvije računske radnje ili još kažemo dvije računske operacije. To su zbrajanje i oduzimanje. Podsjetimo se da brojevi koje zbrajamo nazivaju se pribrojnici, a rezultat zbrajanja je zbroj. Možemo imati prvi pribrojnik, drugi pribrojnik, ali nemojmo zaboraviti da pribrojnika može biti i više. Brojevi kod oduzimanja nazivaju se umanjenik, umanjitelj i razlika. Umanjenik je uvijek najveći broj od kojeg oduzimamo. Umanjitelj je drugi broj kod oduzimanja i za njega umanjujemo umanjenik. Možemo se još nekako podsjetiti da riječ umanjenik podsjeća i rimuje se s riječi učenik, pa ćete lako upamtiti da je prvi broj u računskoj radnji oduzimanja umanjenik, zapravo učenik, a drugi je umanjitelj, zapravo učitelj. Pogledajmo sada ove zadatke. To su zadaci zbrajanja i oduzimanja u kojima imate jednakosti i potrebno je upisati rezultate. Taj zadatak, kao i sve ostale zadatke koje ćete vidjeti u prezentaciji, potrebno je prepisati u vaše matematičke bilježnice i izračunati. Ovi zadaci nam nisu teški i znamo ih vrlo lako riješiti. Ali zadaci u kojima jedan broj jednakosti nedostaje, oni su nam već malo teži i tu imamo malo više problemčića. Pri rješavanju takvih zadataka bit će nam puno lakše ako dobro shvatimo i primijenimo vezu zbrajanja i oduzimanja. Na primjer, pogledajmo brojeve 14, 11 i 3. Oni su međusobno povezani. Ako su pribrojnici 3 i 11, zbroj je 14. Ako pribrojnici zamijene mjesta, zbroj ostaje nepromijenjen. Jednako tako, ako od zbroja oduzmemo jedan pribrojnik, rezultat je drugi pribrojnik, odnosno ako od zbroja oduzmemo drugi pribrojnik, rezultat je prvi. Jednako tako i vrijedi ako su rezultati na lijevoj strani, a zadaci jednakosti na desnoj. I upamtimo, lijeva i desna strana jednakosti uvijek moraju biti iste. Upravo ono što sam i rekla. Uočimo i ponovimo da je u zadatku 13 plus 4 potpuno isto piše li i 4 plus 13, jer smo naučili da ako pribrojnici zamijene mjesta, zbroj se neće promijeniti. U zadacima oduzimanja 16 minus 4 jednako, vi ćete izračunati koliko, a znamo i zašto, jer je upravo ta razlika, ako ju zbrojimo sa jednim od pribrojnika, daće rezultat drugi pribrojnik. U zadacima gdje moramo izračunati i usporediti, nemojmo zaboraviti da uvijek moramo izračunati lijevu stranu i iznad zadatka napisati koliko je rješenje. Nakon toga izračunamo desnu stranu i ponovno iznad zadatka napišemo koliko je rješenje. Ako u zadatku piše usporedi, znači da moramo upisati jedan od znakova. Veći od, manji od ili jednako. U zadacima zadanim riječima postoje također pravilnosti. Pogledajmo, umanjenik je 17, a razlika 11. Koliki je umanjitelj? Uvijek je potrebno zadatak prvo pročitati u cijelosti. Nakon toga odrediti što je u zadatku poznato, a što nepoznato, što moramo izračunati. Pročitati pitanje i na pitanje odgovoriti nakon što smo postavili račun, odnosno računsku radnju.
U ovom slučaju znamo koliki je umanjenik. Budući da ne znamo koliki je umanjitelj, stavljamo kućicu, čitamo koliko i kasnije je taj broj koji smo izračunali upravo odgovor. Umanjitelj je broj, pišemo, koji smo izračunali. Jednako tako i u zadatku. Koji broj trebaš uvećati za 2 da dobiješ broj 15? Ovaj zadatak je poseban po tome što je cijeli zadatak napisan u obliku pitanja. Potrebno ga je podcrtati i na njega odgovoriti cjelovitom rečenicom. Broj koji smo izračunali trebam uvećati za 2 da dobijem broj 15. U zadacima gdje se traži da odredimo što je veće ili manje ili da to usporedimo, moramo izračunati prvi račun, nakon toga drugi račun i dobivene brojeve usporediti. Tada ćemo odrediti što je veće i naravno napisati potpun odgovor. U zadacima poput ovoga, razlici brojeva 13 i 2 pribroji broj 8. Potrebno je takve zadatke rješavati u 2 koraka. Prvo izračunati razliku brojeva 13 i 2. Kada dobijemo tu razliku, tom broju pribrojiti broj 8 i tek tada ćemo dobiti konačno rješenje. U ovom zadatku nema pitanja, pa nema potrebe niti za odgovorom. U zadacima prvi je pribrojnik za 4 veći od 6. Drugi je pribrojnik najmanji dvoznamenkasti broj. Koliki je zbroj? Također rješavamo u 2 računa i na postavljeno pitanje odgovaramo cjelovitom rečenicom. I pogledajmo sada još 10. zadatak. U hladnjaku je bilo 16 boca mlijeka, kuharica Sanja izvadila je 5 boca. Kuhar Šime vratio je 2 boce u hladnjak. Koliko je sada boca mlijeka u hladnjaku? Račun također pišemo u 2 dijela. Prvi je da izračunamo koliko je boca kuharica izvadila, a onda da tom broju dodamo još onoliko boca koliko je kuhar Šime vratio u hladnjak. Postavljeno pitanje glasi koliko je sada boca mlijeka u hladnjaku? Odgovaramo, u hladnjaku je sada, broj koji smo izračunali, boca mlijeka. I posljednji zadatak je za matematičke supermene. Ne morate ga prepisivati i riješite ga samo ako želite. Obojana polja koja sam vam označila s desne strane u računima neka vam budu pomoć pri rješavanju. Sretno i vidimo se vrlo uskoro. Pozdrav!